Kada se zbroje rezultati ove tri stranke i koliko vas građani podržavaju, nemate ni 3%, sve skupa. To, to je vaša računica iz ne znam čega. U ovom trenutku u Hrvatskom saboru nema jače, brojnije političke grupacije na oporbi od nas. Dakle, mi smo stranka i stranka HSS najbrojnija politička grupacija u Hrvatskom saboru. Ali ste ušli sa SDP. To je činjenica. To je činjenica. Sve drugo su puka nagađanja. A već kad me pitate, onda u tom siromašnom rezultatu, iako ne govorim o drugim strankama, još uvijek postoji veliki broj ljudi koji ima problem da razlikuje socijaldemokrate i SDP. Sjedimo zajedno, vrlo slično i glasamo, i mi smo kao stranka, kao socijaldemokrati, zapravo preuzimajući većinu socijaldemokratskih mjesta u Hrvatskom saboru, otvoreni i za birače, da kako birače, ali i za članove i SDP-a, koji su još uvijek ostali u toj stranci, a tamo ima puno i čestitih i poštenih i dobronamjernih ljudi koji su nam dobro došli. Budemo li bili najjači politički savez, u što ja ne sumnjam, na tom lijevom centru, mi smo otvoreni i za druge grupacije sa ljevici. Koliko mandata očekujete? Kažete da ljudi miješaju SDP i socijaldemokrate, mislite da će se građani na biralištu zeznuti, pa glasati za vas? Ne, mogu se zeznuti da glasuju za SDP. Tako bi se mogli. Ja sam neki dan ispričao jednu istinitu priču prije jednu tjedan dana. Me zaustavila jedna žena i rekla: gospodine Vidoviću, vi ste još jedini čovjek u SDP-u zbog kojeg ću ja glasati za tu stranku. Dakle, to je onoga trenutka, imamo još dovoljno vremena do izbora, onoga trenutka kada mi dobijemo vidljivost koju sam siguran da ćemo zadobiti prije svega prezentacijom naših politika i afirmacijom naših ljudi, posebno novih ljudi kojima se otvaramo, ja sam siguran da će i taj mali problem biti odstranjen i riješen. Naš prioritet u ovoj godini iza nas je bio stvaranje organizacijske mreže na terenu, otvaranje prema ljudima, i sada smo u fazi kada zajednički sa drugima idemo prema otvaranju ili stvaranju jedne doista progresivne, drugačije i ozbiljne oporbene alternative cijelom velim sustavu i modelu upravljanja. Što se tiče mandata, mi u ovom trenutku o tome ne razgovaramo, niti smo previše time opterećeni. Mi želimo izići pošteno pred ljude, pošteno im predstaviti ono što nudimo i zato dobiti povjerenje ili ga ne dobiti. Ili ga ne dobiti. Tom razlog, ako ga ne dobije, može biti zato što smo mi loši, što smo neuvjerljivi, što nas građani nisu prepoznali, kao što se to uvijek događa u politici. Ali mi ćemo sa svoje strane učiniti sve što znademo i što možemo da svaki stranački partikularni interes stavimo na stranu i da budemo otvoreni prema građanima, njihovim problemima. Mi smo doista pravi savez za ljude. Naša Hrvatska je doista ne parola puka, to je doista fundamentalni cilj i to je jedini razlog zbog kojega mi politički postojimo. Sve drugo, sitne kalkulacije, uhljebljivanja, političke sinekure su nam strane i mi bismo željeli da građani to prepoznaju. Gospodine Beljak.